Pozdrav svima. Evo danas ću vam pokazati kalem trešnje 2 mjeseca nakon kalemenja. I kao što možete vidjeti, kalemenje je uspjelo. Znači ovdje imamo situaciju da su na kalem granici bila ostavljena 2 pupoljka. Iz ako pupoljka je izrastao 1 mladar. Znači ovi mladari su negdje podjednake dužine. I tu su negdje oko 50 cm dužine. Međutim, nama nije potreban, znači da imamo, znači nije nam potrebno da imamo 2 mladara na novoj sadnici. Znači sada ću vam pokazati, znači 2 primjera. To jest objasnit ću vam 2 primjera. Znači ukoliko nam je potrebna sadnica, mi možemo da uklonimo ovaj mladar zato što imamo dovoljno ovaj koji je gore ravniji, znači inače odaberemo koji nam bolje odgovara i on će kasnije formirati deblo, znači nove sadnice, a u tom slučaju ovaj mladar nam je višak i njega je potrebno ukloniti. Naprimjer, druga varijanta je ukoliko kalemimo neku staru sortu trešnje i želimo da sačuvamo kvalitetnu kalem grančicu za sljedeću godinu, u tom slučaju ostavlja se i ovaj mladar i njega možemo da kalemimo na primjer na budni pupoljak spavajući ove godine ili sljedeće godine u proleće, znači sa zrelom kalem grančicom, znači kalemenju u proleće. Evo, pošto je ovo je sorta trešnje koju ja imam i meni nije potrebna kalem grančica, tako da ću ja sada ovo ovdje, znači granu, to jest mladar, odstraniti. Evo ga. Njega smo uklonili i sada smo dobili ravnu novu sadnicu. I sada ćemo odmah i da pogledamo kako izgleda, znači, spojno mjesto. Ovdje možete vidjeti da nema nikakve razlike u debljini, znači još uvijek nije, znači razlika se nikako pojavila, znači kalus je lijepo srastao. Znači nije bilo previše stegnuto. Znači ovo inače smo kalemili sadnicu na prosto spajanje i taj video ukoliko niste pogledali, ja ću ga postaviti na kraju ovog videa, tako da možete da pogledate na koji način je kalemljena ova sadnica. I sada ćemo polako da odmotamo najlon. Sa spojnog mjesta. Polako je uradimo, znači to možemo da uradimo, pošto se ovdje malo teže sad skida najlon, možemo da uradimo drugi način, a to je da malo zasečemo sa kalemarskim nožem sa strane. Znači zasečemo ovako jednu linijicu, napravimo. I nakon toga je lako da se odvoji, znači najlon. Samo nemojte zasjećati slučajno predubuko, nego samo preko najlona površinski. Evo ovako, lijepo kreće da se skida. Evo sada se puno bolje vidi spojno mjesto. Znači lijepo je sraslo. Znači gornji deo je malo deblji od donjeg dijela, međutim nije došlo do zagušenja. Znači skinuli smo na vrijeme najlon sa kalema. Sada ono što možemo da uradimo dodatno jeste da pričvrstimo, znači, sadnicu za trsku ili neki kolac. Tako da slučajno ne bi došlo do pucanja na ovom spojnom mjestu, ukoliko se desi da bude neki jak vetar, neko nevreme. To se meni inače ranijih godina znalo dešavati. Da ja, na primjer, skinem povijest sa kalema i
preko noći se desi neko nevreme i ujutro kada pogledamo nađemo slomen kalem. Međutim, ovako kada uradimo, sigurni smo da se to neće desiti. I to je to, znači, proverili smo stanje, znači, spojnog mesta, znači, prošlo je oko 2 meseca nakon kalemenja. Uklonili smo, znači, najlon, znači, nije potrebno da on stoji duže, jer bi u tom slučaju došlo do zagušenja kalema. Ovde smo uklonili jedan mladar, zato što nam on nije potreban i dobili smo ravnu novu sadnicu, koju ćemo kasnije da prikratimo na željenu visinu i ona će tu formirati krošću. Evo sada ste vidjeli kako izgleda kalem trešnje 2 meseca nakon kalemije. Pozdrav svima!